Melanom je jedan od najzloćudnijih tumora uopće u ljudi, a među tumorima kože zasigurno tumor sa velikim biološkim potencijalom za rano hematogeno i limfogeno širenje. Kako nastaje melanom? Iz čega nastaje melanom? Pa u 40% slučajeva nastaje iz prethodno postojećih madeža, a 60% njih nastaje naglo kao nova promjena na koži. Dakle, sama činjenica da se pojavila unazad nekoliko mjeseci nova promjena koju ste zapazili po njenoj boji, obično tamnoj, smeđkastoj ili crtastoj, po njenom obliku, da je narasla u kratkom vremenu je nešto što vas upozorava da biste to trebali pokazati liječniku. A ako se radi o razvoju melanoma iz prethodnog madeža, onda ćete pratiti nekoliko elemenata u promjeni madeža koji su iznimno važni. Prvo, je li ta promjena još uvijek simetrična, okruglasta, ovalna ili je izgubila svoj oblik i postala onako bizarna? Drugo, kakvi su rubovi te promjene? Uobičajeni zdravi madeži imaju jasan rub, oštro su ograničeni od okolne kože, dok promjene u madežu koje bi govorile o njegovoj zloćudnoj pretvorbi, već madež čine neoštro ograničeni, mrljastog ruba i nejasnih granica. Kada je u pitanju boja postojećeg madeža, naravno ona je sukladna inače vašoj puti. Ako ste izrazito tamnoputi, tamnooki, tamnokosi, imate pravo imati tamne madeže, tamno smeđe, pa čak i crnkasto obojene. Ako ste svjetloputi, svijetlih očiju, svijetle kose ili imate pjegice na licu, onda biste trebali imati svijetlo smeđe madeže. No, ako se i u bilo kojem obliku madeža događa promjena boje, od toga da je tamni, da je crn, plavičast, sivkast, to zbilja znači upozorenje i razlog odlaska liječniku. Kada je u pitanju njegova veličina, veličinom nekom normalnom prosječnom madeža smatramo veličinu promjera do 6 mm, sve iznad toga uz ove druge elemente govori da se nešto događa ozbiljno s vašim madežom. I svakako posvećujemo pozornost još jednom znaku, a to je sam osjećaj pacijenta oko tog madeža, svrbi li ga, pecka li ga, boli li taj madež. Dakle, taj subjektivan osjećaj isto tako može biti poticaj za odlazak liječniku, što dodatno pacijent izražava zabrinutost. Pa bih ja još jednom rekapitulirala. Osnovni znakovi: nagla pojava nove pigmentacije i promjena boje ili asimetrija promjene, nejasni i nejednoliki rubovi prema ostaloj koži, okolnoj koži, promjena veličine, nagli porast zadnje vrijeme i još neke dodatne promjene na samoj površini madeža.